Volta, futbal, FIFA 20, novi street mode, novi gameplay. Znači li ovo da nam stiže najbolja FIFA do sada, najbolja FIFA u povijesti? Ili ovo znači da nam stiže još jedan apsolutni drlog u nizu? Pozdrav ekipa, ja sam Malajski tapir, a vi dobrodošli na Level 8 kanal nove gaming zajednice. A ja sam tu danas da s vama zajedno dole u komentarima dođem do nekakve prave slike oko toga kako će izgledat ova FIFA 20 sa ovom novom Voltom. Da li će ovo biti jedan ogroman uspjeh ili jedan ogroman stres za sve ljubitelje nogometa. A vama naravno, ako se sviđaju ovakvi videi, udarite po lajku, like pretplatite se na ovaj kanal i onda ćemo raditi još hrpetinu ovakvih videa, ovakvih stvari. I naravno, ako me prvi put gledate ovdje na ovom kanalu, svakako upišite. Malajski tapir na YouTube-u i pretplatite se i tamo vidit ćete još dosta, još puno, još poprilično puno FIFA i nogometnih videa. Neki ljudi kažu da nije lijepo, kako da ovo kažem pristojno, kako da ovo kažem, a da ne budem nepristojan, kažu neki ljudi da nije lijepo obavljati defekaciju u tanjur iz kojeg jedeš. A ja ću napraviti baš to. Ja ću danas pričati o možda nekim negativnim stvarima iz FIFA. Zapravo pričat ću o nečem što sam našao na internetu dok sam malo istraživao o ovom videu. Na Xbox live sam potražio rejtinge za sve FIFA od FIFA 14 pa nadalje. E, malo malo, malo sam se možda šokirao, malo je možda bilo gore nego što sam očekivao. Idemo prvo na FIFA 14. FIFA 14 ocjenjena je sa 3,7. A kad pogledate koji je komentar najbolje ocjenjen i pokazao se kao most helpful komentar, taj komentar daje ocjenu 5 od 5, daje 5 zvjezdica i kaže uh, igra je dobra. Brate, kad sam ja bio u školi i kad sam dobio ocjenu dobar, dobio sam tri, nisam dobio pet od pet, tako da taj komentar odmah izbacujemo van, nije realno zaslužio pet od pet i ovi 3,7 zapravo treba možda biti malo manje. Drugi komentar koji je ocjenio Fifu sa 3 kaže da je ovo samo annual facelift, odnosno da su ovo kozmetičke promjene iste igre od prošle godine, odnosno od godine prije, što je se realno unazad zadnjih par godina i događa. Pogotovo sa ovim Frostbite enginom koji je star 11 godina i ako ćemo iskreno vrlo vjerojatno nije baš namjenjen za igranje sportskih igara. Nakon tog idemo na FIFA 15 koja je najbolje ocjenjena od svih FIFA koje ću vam pokazati. Što možete vidjeti i po komentarima, ljudi. FIFA 15 najbolje ocjenjena i onda lagani pad kreće. La... <laughs> lagani, da lagani. Vidjet ćete kad dođemo do kraja šta će biti. Nakon toga ide još jedna dobro ocjenjena FIFA, to je FIFA 16, gdje ljudi kažu da su bili relativno zadovoljni i karijerom i ultimate timom, a te godine nam je stigao i food draft koji je još uvijek zapravo super zanimljiv za odabirat. I onda kreće sve neizbrdo i od onda kreće apsolutni debakal. FIFA 17 ocjenjena je sa kriminalnih, brate, sa kriminalnih 2,8%. A tu je izgleda ljudima već doslovno dojadilo gledat istu igru godinama. Užasno se ljudi bune na offline mode, odnosno na karijeru, jer nije promijenjena od 2. Još uvijek ima iste probleme kao i onda. Recimo hrpetinu puta se dogodi da moraš igrati dvije utakmice u danu. Nekad ne možeš šutecam na transfere, nekad neke stvari ne možeš obaviti, ima hrpetina promjena koje se trebaju obaviti u karijeri i zato ju ja iskreno ni ne igram jer nije dovoljno dobra, a i gameplay protiv kompjutera mi se iskreno ne sviđa, ali o tom ćemo nešto kasnije. S druge strane, ljudi su već polodili i na momentum i scripting koji je očit u igri i Očito zapravo pomaže igraču koji je lošiji u utakmici. Ako igrate Ultimate Team, bolji ste od igrača, FIFA direktno pomaže ovom drugom igraču da a, bude bolji i da ne izgubi toliko, da ne prestane igrati igru. I onda prelazimo na FIFA 18. I e tu je apsolutni kriminal. 2,1 je ocjena za Fifu 18, gdje je čak i najbolji 5 od 5 komentar, teški sarkazam, a, koji govori o tom koliko je igra loša, a najbolje ocjenjeni jedan od 5 komentar kaže da igraš samo ako si želiš propucat mozak. Da, vrlo slikovito prikazano. I onda dolazimo do FIFA 19, odnosno ovo godišnje FIFA. Najgori rezultat i koji je FIFA u povijesti ocjenjena je sa 1,6. FIFA 19, koja bi trebala biti najbolja igra do sada, najbolja igra u povijesti FIFA ikada uz ovakvu dobru tehnologiju, uz ovakve ljude koji znaju raditi odlične igre. 1,6. Isto tako, pet od pet komentar, komentar koji je dao ocjenu pet, traži promjenu od igre, a i dalje se spominje uh, da ne trebaju promjene biti samo oko ultimatima, nego oko karijere, oko pro kluba, oko AI defendinga, oko gameplaya samog po sebi i svih ostalih mogućih stvari. I tu dolazimo zapravo do jedno vrlo očitog pitanja, što će se dogoditi sa FIFA Čini mi se realno da ne može gore od 1.6 ocjene. Ali znate i sami. U ovom svijetu i u ovoj FIFA pogotovo sve je nažalost moguće. Neki kažu dolazi Volta. Sve će se promijeniti. Mhm. Uh -huh, je. Da. Ajmo pogledat malo trailer onda. Kad već ovo je video zapravo o FIFA 20. O Volti recimo. Idemo pogledat na kratko trailer od Volte. Trailer od FIFA 20. Službeni trailer, prvi trailer FIFA 20 i volte. Pogledajte na 34. sekundi, piše ka. Ruka mu prolazi kroz nogu. U službenom traileru, ako niste trailer uspjeli napraviti da se ovakve stvari ne događaju, ako niste uspjeli trailer napraviti kako spada, kako ćete napraviti igru? Neka su od pitanja koje sam vidio na internetu, to je zapravo i moje pitanje, realno kad se posjetimo Volti, moramo se vratiti i na sve ostale a, modove koji su zapravo bili tu u, u, u Fifi i u svim ovim igrama. Vratimo se na Journey, koji je bio velikoj većini zanimljiv, točno 532 sekunde. I onda je došao i novi kick-off mod u kojem možeš igrat, ne znam, bez prekršaja, sa long shotima samo i ko zna kakvim stvarima. I to je bilo zanimljivo, čak možda još i kraće od Journeya. Jedino što se održalo zapravo je draft koji je valjda godinama već zanimljiv, jedino što je zanimljivo, a da, a da ne ubija ljude, kao što to recimo možda radi weekend liga, ali i o tom ćemo nešto kasnije. Draft je održao ono što, ga, što drži FIFA na životu, hoće li to zapravo imati i FIFA 20 sa voltom ili će to biti isto kao kad su pokušali recimo ubaciti ženski nogomet u fifa i trošili su vrijeme na to umjesto da su popravili gameplay, da su pokušali popraviti obranu, da poprave shooting, da poprave dodavanja. Da li ovo sa Voltom zapravo još jedna kozmetička promjena kojom pokušavaju skreniti pogled s toga da je zapravo igra puno lošija nego što bi trebala biti? I Scott Battles bi realno trebao biti puno zanimljiviji uh, jer trebalo bi biti puno zanimljivije igrati protiv kompjutera, što je čini mi se čak u pes puno zanimljivije jer različiti klubovi igraju na različite načine i da nije realno totalno namješteno na tipa legendary -u ili ultimetu da nekad moraš jednostavno primiti gol. Bila bi weekend liga realno puno zanimljivija da nije uh, weekend liga samo preko vikenda i da nije kompetitivni mod u kojem moraš odigrati 30 ili prije 40 utakmica u tri dana i što ti ono bude stres za život i da moraš cijeli vikend propustiti zbog vikend lige sve u FIFi što dođe novo je zapravo dobro ali na, znate ono na knap dobro kad kupiš hlače koje su ti na knap dobre pa kao aj kao nema boljih pa ću uzeti malo su mi tijesne patike ali uzet ću te patike da li ova FIFA zapravo to da li ova FIFA takva na knap dobro zato što nema konkurenciju zato što zna svi znaju u FIFA da niko neće kupovati drugu igru i da li se zbog tog ne popravlja. Pitao sam i vas, zapravo na Instagramu, što mislite o ovoj FIFA i o FIFA 20. Na pitanje što mislite o ovoj fifi, neki su bili uh, zadovoljni, neki su isto tako pričali o istim problemima, o odbijanjima, o kikov glitchevima, o sudačkim pogreškama, o lošim pekovima, o lošim serverima. Što je možda zapravo onda najbitnije od svega ima tu hrpetina komentara tako da neću sve iščitati, samo da vidite relativno sliku oko toga što se događa. I onda sam zapravo pitao što očekujete od FIFA 20 Rekli ste, očekujete manje problema s legom, bolje servere, manje odbijanja lopte, manje kikov gličeva, poprava gameplaya. I što ćemo onda zapravo sa svim ovim nadat se da će samo zbog volte ova FIFA a, možda ili možda ne biti dobra? Hoćemo se nadat promjenama u gameplayu ili hoćemo li se nadat uopće nečemu? Što vi zapravo očekujete od ovog svega? Prema vašim komentarima na Instagramu vidio sam zapravo da je hrpetina vas zadovoljna sa kontentom što se tiče igre. Realno, ja sam zadovoljan. Kontent je ove godine bio fantastičan. Hrpetina novih kartica, novih SBC-eva, novih promo aktivnosti tijekom cijele FIFA. Novih stvari koje smo mogli raditi, ali FIFA nije kontent. FIFA nije nešto panini, ono skupljanje albuma i sličica, sličica da samo skupljate kartice i onda ne želite igrati igru zapravo s njim. FIFA treba primarno bit za gameplay a onda kasnije nakon svega content da dobijete neke nove kartice da dobijete neke lude stvari zbog koje će igra bit zanimljivija. Odgovore vaše želim dole u komentarima želim da još jednom dole u komentarima zajedno dođemo do nečega kako će ova FIFA zapravo izgleda. Hoće li se popraviti gameplay? AI defending, hoće li biti bolja dodavanja, bolji shooting, da li će srediti malo time finishing, da li će ono lak roketa skill move promijeniti i izbaciti iz igre da nisu toliko OP ko što sad jesu, šta će se dogoditi, šta možemo očekivati od igre, još uvijek, sad koliko je još ostalo, jedno dva mjeseca, ćemo igrati FIFA 19, Radit ćemo hrpetinu draftova, vi ćete na mom kanalu, radit ćemo hrpetinu zanimljivih stvari, ali puno ćemo se truditi da bude zanimljivo. Treba li biti tako ili treba FIFA biti zanimljiva sama po sebi? Vidit ćemo. Želim komentare vaše dole. U prošlom videu kad sam, pito, kad sam vas pitao za vaše komentare bili ste jako aktivni. Želim to ponoviti ovdje i u ovom videu. I to će biti toliko to od mene. To će biti to od mene. Ostanite mi ljudi moji brutalni ko što i jeste. Level 8, pretplata, lajkić, komentar naravno. I e, to je to. Ostanite brutalni, vidimo se sljedeći put. Pozdrav!